Ja ću spomenuti primjer 500 godina reformacije 2017. koji su se održala se u Hrvatskom narodnom kazalištu. Lijepo je bilo, bili su predstavnici grada, dio predstavnika države. Predsjednica je najavila da će doći, međutim je otkazala taj dan, taj termin i nije došla, nego je poslala savjetnicu da bi mi saznali da je dan prije bila sa državnim tajnikom Svete stolice i slikala se tamo i bila je tamo prisutna. Koja je poruka time donesena? Jednako tako. Dakle, ima onih koji su važniji, ali ima i oni koji su manje važni, iako se tamo naglasilo da je protestantizam i crkve reformacijske baštine su dio hrvatskog nacionalnog korpusa, naše baštine. Dakle, ne samo duhovne, nego i kulturološke baštine. Mi imamo prvi Novi Zavjet preveden na hrvatski jezik koji su preveli hrvatski protestanti, njihova kultura, dakle, Matija Vlačić i Lirik, dakle, Uraški krug i tako dalje, crkve koje su ovdje postojale u Slavoniji i tako dalje, one su dio hrvatske baštine. I nekako se to pokušava zatomiti.